Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na još jedan sat nastave povijesti. Ja sam Suzana Jagić i danas ću biti vaša učiteljica. Naslov današnje nastavne jedinice glasi Zrinsko-Frankopanski otpor Bečkom dvoru. Nakon završetka ove video lekcije, prema navedenim odgojno-obrazovnim ishodima vi ćete moći objasniti uzroke, povod, tijek i posljedice Zrinsko-Frankopanskog otpora Bečkom dvoru, opisati djelovanje Zrinskih i Frankopana te procijeniti posljedice njihova smaknuća. Da biste to ostvarili, provest ćemo zajedno nekoliko aktivnosti. Video lekciju započet ćemo ponavljanjem već naučenih nastavnih sadržaja. Kod svake aktivnosti video možete zaustaviti kako bi odgovorili na pitanja. Uz pomoć karte koju sam prilagodila, imenujte najprije dvije najvažnije hrvatske velikaške obitelji čiji uspon započinje u 12. stoljeću, a potom definirajte njihova središta te područja širenja posjeda. Knezovi Krčki, Frankopani i knezovi Bribirski, Šubići imat će veliki utjecaj na mnoge događaje hrvatske povijesti. Na karti nadalje vidimo kako će knezovi Šubići svoju vlast proširiti i na područje susjedne Bosne te dalmatinskih gradova, dok će u 14. stoljeću postati vlasnicima utvrde Zrin. Prema toj utvrdi dobit će naziv Zrinski. Kako utvrda Zrin izgleda danas možete vidjeti na fotografiji koju sam snimila za vas. U 16. stoljeću Zrinski dolaze u posjet Međimurja, a Čakovec postaje središte njihove vlasti. Nadalje, važno je prisjetiti se povijesnog sabora u Cetingradu 1527. godine. Zaustavite video lekciju te razmislite o pitanjima. Ukratko, na slici se nalazi cetinska diploma. Važan dokument kojim je hrvatsko plemstvo izabralo novu dinastiju Habsburg. Izabrani su pod uvjetima poštivanja starih povlastica, prava i zakona Kraljevine Hrvatske i drugo da će organizirati obranu granica prema Osmanskom carstvu. Stoga je u 16. stoljeću organiziran sustav obrane od Osmanlija koji se naziva Vojna krajina. Vojnici graničari imali su obvezu vojne službe i bili su oslobođeni feudalnih obveza, iako su se našli na posjedima nekih feudalaca. Velikim dijelom upravo se radilo o posjedima knezova Zrinskih. Posebna prava bila su im zagarantirana vlaškim statutima. Takvom politikom Habsburgovaca hrvatsko plemstvo naravno nije bilo zadovoljno. Nezadovoljstvo plemstva očitovalo se i apsolutističkim načinom vladanja o kojem ste učili nedavno. Obilježje takve centralističke politike bila je želja vladara da ima neograničenu ili apsolutnu vlast, što je naravno značilo slabljenje moći pojedinog plemića, odnosno plemstva. Takva vladavina ogledala se u poznatoj rečenici, vjerojatno ste spomenuli, država to sam ja. Tu rečenicu kazao je kralj Luj XIV. Koji je vladao Francuskom u 17. stoljeću. Otprilike u isto to vrijeme Habsburškom monarhijom vladao je car Leopold I. I on je vladao na apsolutistički način. Sada zaustavite video, promotrite dvije slike koje se nalaze ovdje na ovom videu, dva povijesna izvora, proučite ih te ukratko opišite kako su prikazani vladare. Uočavaš li određene sličnosti u njihovom prikazu? Prisjeti se razdoblja baroka. Kako je izgledao hrvatski teritorij krajem 16. i početkom 17. stoljeća? Na karti vidimo da još uvijek 2/3 hrvatskog teritorija kao i veliki dio Ugarske bio pod vlašću Osmanlija. Hrvatsko-ugarsko plemstvo naravno te teritorije nastojalo osloboditi, pri čemu je očekivalo obećanu pomoć Habsburgovaca. Međutim, spomenuti car Leopold I s Osmanskim carstvom vodio je takozvanu politiku
primirja, budući da je više se okrenuo prema zapadu, granicama na zapadu država i odnosima s Francuskom i oko španjolskog nasljeđa. Obranu Vojne krajine povjerio je njemačkim zapovjednicima koji su slabo brinuli o granici. Takvom politikom Bečkog dvora naročito su bili pogođeni posjedi Zrinskih i Frankopana, jer su ili već ranije bili osvojeni od Osmanija ili su bili stalno zapravo izloženi napadima. Naime, posjedi Zrinskih i Frankopana prostirali su se u kontinuitetu od sjevernog hrvatskog primorja pa prema sjeveru Hrvatske sve do Međimurja. Njihova trgovišta i ceste koje su vodile prema moru, pogotovo prema Luci Bakar, bili su izloženi napadima Turaka. Spomenuta Luka Bakar bila je veoma važna luka za skupu prekomorsku robu, te je s nižim carinama i s nižim porezima zapravo predstavljala veliku konkurenciju Habsburškoj luci koja se nalazila u Rijeci. Do sada smo čuli više uzroka nezadovoljstva hrvatskog plemstva s politikom Bečkog dvora. No što je bio povod otporu Bečkom dvoru? Koji to događaj možemo smatrati da je kap koja je prelila čašu, te je plemstvo započelo s organiziranim otporom? Sada ćete zaustaviti video i pročitati povijesni izvor 1. Tako će nam zapravo biti jasnije koji je to događaj bio povod otporu Bečkom dvoru. Povijesni izvor govori o Austro-Turskom ratu 1663. na 1664. godinu. Nakon što ste pročitali povijesni izvor, odgovorit ćete na dva pitanja. Tko je u Hrvatskoj i Jugozapadnoj Ugarskoj ratovao s Osmanlijama, te s kakvim uspjehom su ratovali? Pretpostavljam da zadatak nije bio težak i da ste zaključili da su u Hrvatskoj i Jugozapadnoj Ugarskoj s Osmanlijama uspješno ratovali Nikola i Petar Zrinski. Dodamo li tome i druge uspjehe Habsburgovaca u ratu protiv Turaka, Osmanlija, bit će nam zapravo vrlo teško razumjeti i shvatiti da je car Leopold I. 1664. godine s Osmanlijama sklopio mir u mjestu Vašvaru, po kojem nije iskoristio pobjede, nego je mir pogodovao Osmanlijama. A ratovanje između Osmanlija i Habsburgovaca trebalo je prestati na sljedećih 20 godina. Taj mir u Hrvatskoj i Ugarskoj nazvan je sramotnim mirom. I nakon toga i hrvatski i ugarski plemići odlučili su se osloboditi vlasti Habsburgovaca, koji zapravo ne ispunjavaju obećane uvjete izbora. Na čelu otpora Bečkom dvoru i caru nalazio se hrvatski ban Nikola Zrinski. No kako je on već na početku otpora vrlo nesretno stradao u lovu na vepra, što vidimo na ovoj tu slici, zamijenit će ga njegov brat Petar Zrinski, koji je također obnašao funkciju hrvatskog bana. Njemu će se priključiti i njegov šurjak, što znači brat njegove žene, Fran Krsto Frankopan, kao i neki drugi ugarski plemići. Cilj otpora Bečkom dvoru bio je dakle oslobađanje od vlasti Habsburgovaca. U pripremi otpora pobunjenici su tražili saveznike na različitim stranama, te nažalost bezuspješno pregovarali s Francuskom, Poljskom, Venecijom, a u konačnici čak nudili krunu, hrvatsko-ugarsku krunu i Osmanskom carstvu. Ovdje možeš zaustaviti video te komentirati upravo to traženje pomoći od Osmanskog carstva, pri čemu se možeš prisjetiti i nekih prijašnjih ugovora s Arpadovićima, s Habsburgovcima, te što su oni značili u vrijeme kada su sklopljeni.
Kao zanimljivost, ističem da je u toj diplomatskoj borbi za Hrvatsku važnu ulogu imala i jedna žena. Bila je to Katarina Ana Zrinski. Vidimo je na slici kako pregovara u Veneciji. Bila je veoma obrazovana, a bavila se književnošću i prevođenjem. Prisjeti se, jesi li do sada spominjao, govorio o djelovanju nekih drugih žena u prošlosti. Kako su tekle pripreme za oružani ustanak? Bit će nam jasnije ako pročitamo povijesni izvor 2. Zaustavite video te odgovorite na pitanja koje se nalaze uz povijesni izvor. Pretpostavljam da pitanja nisu bila teška, te da ste zaključili kako odaziv na oružani ustanak i nije bio zadovoljavajući, te se Petar Zrinski odlučio izmiriti s carem. Na slici lijevo vidimo oproštaj Petra i spomenute Katarine Zrinski prije njegova odlaska u Beč. Sa njim odlazi i Fran Krsto Frankopan, a car im obećaje sigurnost. Međutim, odmah po dolasku u Beč bili su uhićeni te osuđeni za izdaju za što je kazna bila smrt. Bečki dvor oštro je kaznio pobunjenike oduzimanjem svih njihovih posjeda te uništavanjem njihovih obitelji. Također, Hrvatska je politički kažnjena na način što je u Hrvatskoj privremeno ukinuta ustanova Bana i Sabora, u čemu se ogledala hrvatska neovisnost. Na slici desno vidimo noć prije spaknuća i oproštaj Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana. Smaknućem Petra Zrinskog i Frana Krsta Frankopana, te još jednog ugarskog plemića koji se zvao Franjo Nadašti, 30. travnja 1671. godine u Bečkom Novom mjestu u blizini grada Beča, car Leopold I. ostvario je svoj cilj u smislu učvršćivanja i centralizma i apsolutizma u Habsburškoj monarhiji. Posmrtni ostaci Zrinskog i Frankopana u Hrvatsku su prenešeni tek 1919. godine i danas se nalaze u Zagrebačkoj katedrali. Na spomeniku piše navik "On živi, ki zgine pošteno". Znaš li na kojem poznatom spomeniku iz novije hrvatske povijesti također možeš pročitati isti natpis, ali pisan glagoljicom? Kako bi dobili plan ploče ovog sata povijesti, izradit ćete u bilježnicu jednu tablicu s 4 stupca i u toj tablici ćeš prezentirati barem 3 uzroka, povod, tijek i barem 3 posljedice pobune protiv Bečkog dvora. Pisat ćeš u natuknicama. Potom ćeš zaokružiti najvažniji uzrok i najvažniju posljedicu po tvom mišljenju, te ih ukratko obrazložiti. I za kraj, za one koji žele znati više, zadatak je dodatno istraživanje zavičajne povijesti. Ukoliko u tvom zavičaju postoji neka utvrda vezana za plemićku obitelj Zrinski ili plemićku obitelj Frankopana ili možda neku drugu plemićku obitelj, napravi kraće istraživanje o njoj, a s rezultatima istraživanja upoznaj nas uz pomoć vrlo zanimljive aplikacije Flipgrid, na kojoj ćeš ostaviti kraći audio zapis. Priložena ti je i poveznica na zadatak, kao i QR kod za Flipgrid. Uz popis korištenih izvora i literature, želim vam puno uspjeha u svladavanju nastavnih sadržaja ove video lekcije.